Svi su nosili žuti prsluk i plavi frak u kojem se Werther zapravo ubio, pa čak su ga oponašali u samoubojstvima. Bilo je cijeli niz samoubojstava potaknutih ovim romanom, što zapravo nije bilo nikako dobro. Goethe je njemački književnik i to je prva i važna činjenica. To treba zapamtiti. Ako ovo bude ispitno djelo Patnje mladog Werthera, ovaj podatak treba se naći u prvoj rečenici u autoru. Kažu da je svoju dramsku poemu Faust pisao gotovo 60 godina. I to je mislim da je sasvim dovoljno ako zapamtimo Fausta uz Patnje mladog Werthera za potrebe državne mature. Nakon poetike romantizma, predstavnika romantizma, demonskog i romantičarskog junaka, evo nas na pravom romanu romantizma. Zapravo preteći romantizma. Možemo li tako kazati za njemačkog književnika Goethea? Goethe, lijepo se to izgovorio. Sve bolje ide, jel da? Sve bolje i bolje. Vježbam, da. Pa doista možemo reći i krenut ćemo zapravo predstavljajući Johanna Wolfganga von Goethea. Ono što je važno, treba znati barem nekoliko pojmova o njemu, ne previše, jer se u eseju ne traži da se o piscima govori previše, ali mi ćemo za našu emisiju i za naš široki krug slušatelja ipak reći nešto malo više. Dakle, Goethe je njemački književnik i to je prva i važna činjenica. To treba zapamtiti. Ako ovo bude ispitno djelo Patnje mladog Werthera, ovaj podatak treba se naći u prvoj rečenici u autoru. Dakle, Johann Wolfgang von Goethe, njemački književnik romantizma, stvara krajem 18. stoljeća. I to je to. Dosta mi njemačko zvuči čak, nevjerojatno. Onako strogo. Goethe, da. Goethe. Mislim, svaki esej treba započeti vrlo jednostavnim, dakle najširom tom rečenicom, da se smjesti autora u vrijeme i razdoblje. Tako i ovo zapamtit ćemo: njemačka književnost i kraj 18. stoljeća. Inače, Goethe je bio i filozof i jako svestrani um i smatran je najutjecajnijim piscem na njemačkom jeziku. Doista, Njemcima je Goethe sve. Ključna figura je bio pokreta Sturm und Drang, to smo već spominjali u jednoj od prošlih emisija, i Weimarske klasike, i proslavio se upravo ovim svojim romanom Patnje mladog Werthera i još jednom dramskom poemom Faust. Osim književnosti, to je sad možda zanimljivo i za kvizove i za milijunaša možda, dapače, da. Da, bavio se i prirodnim znanostima. Biologijom, recimo, metamorfozom biljaka, fizikom, bavio se teorijom boja. Kažu da je 10 godina studirao optiku, odnosno proučavao, i onda je objavio djelo Nauka o bojama. I to je doista važno djelo, nije on to bez veze ovako čita usput, i da su njegovi radovi utjecali na ideju o evoluciji i da je on utemeljio pojam svjetske književnosti, što ne treba čuditi jer je to vrijeme kad se inače javlja poredbena gramatika, kad se javlja i znanost o jeziku, dakle ljudi proučavaju jezike, zaključuju neke stvari o sličnostima i tako dalje. Dakle, Goethe se svim i svačim bavio, a u Frankfurtu inače radio kao odvjetnik, a na poziv vojvode Karla Augusta preselio se u Weimar i on je tamo postao tajni savjetnik i upravljao je financijama i javnim službama, bio čak i upravitelj kazališta. I zašto to govorim? Zato što ovdje vidimo podudarnost sa životom našega Werthera iz romana. Zato kažem da roman Patnje mladog Werthera ima malo i autobiografskih crta sa samim autorom. Za Goethea možemo reći, u skladu sa romantičarskim očaranošću pejzažama i egzotičnim pejzažima i putovanjima, vole ljudi onoga vremena poduzimati putovanja, on je otputovao u Italiju, oduševila ga je ta Italija, to njima sve bilo egzotično dolje prema jugu i toplo, jasno, jako toplo i lijepo. Tako da je tamo upoznao umjetnost antike na neki način i to je djelovalo također na njegovo stvaralaštvo. Bio je i prijatelj i kolega s još jednim velikim njemačkim književnikom, to je Friedrich Schiller. Našla sam da ga je želio upoznati sam Napoleon 1808. godine, gdje je on već u toj godini bio već jako poznat književnik onoga vremena, već za života je bio slavan. A i Goethe se divio Napoleonu, smatrao ga je demokratskim genijem, vidimo opet genije, jel? To su ti iznimni pojedinci, i smatrao ga je izrazom demonskoga u povijesti. To je zanimljivo ovako izraz, ali Napoleon je očito bio zanimljiv ljudima onoga vremena. I u duhu predromantičarskog pokreta Sturm und Drang on piše svoje prve radove, dakle Patnje mladog Werthera,
to je baš onako 1774. To je baš početak romantizma i postigao je doista nevjerojatan svjetski uspjeh, ne samo evropski. I ne samo to, nego je onako izazvao svakakve nekakve reakcije, nešto ćemo reći i o tome kasnije. Pisao je drame Ifigenija na Tauridi, Torquato Tasso, Naukovanje Wilhelma Meistera je njegov takozvani razvojni roman, to je tip romana ili Bildungsroman i tako dalje. A kažu da je svoju dramsku poemu Faust pisao gotovo 60 godina. I to je mislim da je sasvim dovoljno ako zapamtimo Fausta uz Patnje mladog Wertera za potrebe državne mature. A međutim, najveću popularnost kod suvremenika, pa i danas zapravo možemo reći da je to djelo popularno, to je taj roman o Werteru. A zašto to mogu tvrditi? Pa i nama je ispitno djelo danas. Nije to ispitno djelo danas jer nije bilo dobro, jer nije bilo popularno. Većina možda čak će u ovom romanu vidjeti samo tu sentimentalnu stranu, međutim previdjeli su mnogi i objektivnu psihološku analizu Wertera i mnoge druge stvari koje se mogu iščitavati iz ovoga romana i zašto je to dobar roman zapravo. Moram reći da je pisao i pjesme, što je bilo jako, jako popularno u ono vrijeme. Romantičari su jako voljeli pjesme i one su se uglazbljivale. Tako su njegove pjesme uglazbili i Beethoven, i Schubert, i Schumann, Brahms, Liszt, Mahler i tako dalje. Dakle, Schillerova pjesme su uglazbene, mnogi od njih. Schillerova pjesma je Oda radosti, koja je danas himna Evropske unije. Tako da vidimo da su te pjesme bile popularne, pa su tako i Goetheove bile uglazbljene. I onda su svi to pjevali. To je baš bilo jako, jako, rekli bismo, moderno, pa i naša Lotte u ovom romanu također svira i pjeva i Werther je oduševljen kako ona krasno to svira i pjeva. A naš mladi Goethe, potaknut poetikom Sturm und Dranga, zapravo već sam ja to spomenula, ali moram ponovno reći, prevodio je južnoslavenske balade, tako i našu Hasanaginicu, sve u sklopu romantičarskog zanimanja za narodno stvaralaštvo i kaže da je preveo, citiram, s morlačkoga jezika, jer je tekst preuzeo iz Fortisove knjige. On nije znao hrvatski jezik, ali je znao talijanski, pa je preveo s talijanskog, jer je Fortis u svom putopisu Viaggio in Dalmacija preveo tu knjigu na talijanski i tako ju je tiskao. Tako da, evo, i mi smo dio... I tako se širilo dalje. Tako se širilo dalje. Pa evo, to je isto jedno zanimljivo pitanje za možda neki veliki kviz. Koje je djelo preveo Johann Wolfgang von Goethe? Evo, svašta se tu može. I još ako bude za 1.000.000 kuna, to bi bilo divno. To bi bilo vrijedno pitanje, da. Dakle, sad sam pokušala sažeti da ne bude samo da imamo 2 podatka o našem Goetheu, da vidimo zapravo zašto je on dio nekakvog školskog hrvatskog čitateljskog kanona. To je isto važno reći. A mogli bismo i reći da je Goethe bio gotovo renesansni homo universalis, kao što je to bio i Leonardo da Vinci. Ljudi su se doista bavili mnogim stvarima i to ne samo površno, rekli bismo iz hobija, nego baš ozbiljno. Pa da, to si dobro zaključuje prema svemu onome što sam ja sad rekla. Ja sam rekla samo mali dio njegovih, dakle, nekakvih zanimanja. To su doista bili zanimljivi ljudi, svašta su radili i stvarali. Tako i naš Werther, i on isto slika i piše. Dakle, čovjek onoga vremena svašta je, dakle, za svašta su se zanimali i nekako su to ozbiljno radili. Nisu to bili samo hobiji u današnjem smislu, nego doista su proizvodili nekakve stvari. Ali idemo mi sad na naš roman Patnje mladog Wertera. Dakle, to je najznačajniji roman njemačkog romantizma, doista to možemo reći, i proizašao je iz pokreta Sturm und Drang. Dakle, on je vezan uz taj pokret na neki način i romantizam suprotno klasicizmu, jer znamo da mu je opreka, ističe potpunu slobodu mašte i tematike i obilježen je, dakle, i ovaj roman kao romantičarski subjektivizam, osjećajnost, ljudska emocija dignuta iznad svega. To je jako, jako važno reći, jer romantični junaci osjećaju potpuni nesklad između sebe i svojih moralnih načela s društvenim konvencijama toga vremena. Taj nesklad izaziva osjećaj usamljenosti, promašenosti, neshvaćenosti, javlja se osjećaj velčmerca, ali i osjećaj suvišnoga čovjeka. Dakle, ta sloboda izražavanja u romantizmu rezultirala je upravo i ovakvim tipom ovoga romana,
dakle jedne vrste hibrida, kao što je ovaj naš roman, epistolarni roman. Kad kažemo da je roman da su Patnje mladog Wertera epistolarni roman, to znači da je taj roman pisan u obliku pisama, ima nešto i ta pisma su gotovo dnevnička, i memoara. Memoari su kao sjećanja. Ima intertekstualnosti u ovom romanu, jer mi ćemo na kraju romana čitati tekstove drugih pisaca, čitat ćemo Osijana. Međutim, romantizam kao osobno orijentirano razdoblje gdje želi sve pojedincu podrediti, odgovara upravo forma epistolarna. Zašto? Zato što u pismu pripovjedač, koji ovdje će biti subjektivni jer je u prvom licu, može iznijeti najdublje osjećaje. Nijedan objektivni pripovjedač u trećem licu, sveznajući, ne može iznijeti tako duboke, čak nijedan Dostojevski koji je vrhunski unutarnjim monolozima. To je potpuno drugačiji tip nego što je ovdje u prvom licu, baš u pismima, pogotovo pismima kakva su se nekad pisala. Ljudi su nekad doista redovno pisali pisma. Dakle, veći dio romana je napisan u obliku pisama koje glavni lik Werther piše prijatelju Wilhelmu, gotovo redovno, i sva su datirana. Sva su pisma datirana, možemo pratiti i vrijeme i nekakve stanke i tako dalje. I ta njegova pisma otkupio je izdavač i odlučio ih je objaviti u obliku knjige, i to nam je izdavač i rekao na početku, a roman je inače podijeljen na 2 dijela. Prvi dio obuhvaća razdoblje Wertherova boravka u gradiću V. Prema datumima pisama, to je ovo razdoblje, od 1. svibnja 1771. do 10. rujna 1771. godine obuhvaća događaje. Dakle, prvo pismo je dolazak u gradić on sa duplim V, do odlaska iz grada V, i zadnje pismo, 10. rujna, pismo je gdje opisuje smrt Lotine majke. Dakle, već je upoznao Lotu i tako dalje. Znači, ovaj prvi dio obuhvaća samo tih nekakvih par mjeseci od svibnja do rujna. Rekli bismo proljeće i ljeto. Ovo je već početak jeseni. I onda kreće drugi dio ovoga romana koji obuhvaća odlazak iz gradića, ulazak u novi grad, novi posao, ali i ponovni povratak u gradić V iz prvoga dijela, povratak Loti i Albertu i njegova smrt. Datirana su pisma od 20. listopada 1771. do 20. prosinca 1772. godine. Ovaj drugi dio romana vidimo da ima 1 godinu i 2 mjeseca, malo više, malo dulje vrijeme obuhvaća. Znači, naš Werther je na novom poslu, znači od početka u rujnu nam je na novom poslu do svoje smrti. Drugi dio romana prekida zapravo pripovjedanjem izdavača i Wertherovim intimnim zapisima, jer kad Werther već odlučuje da će umrijeti, tu se prekida i javlja nam se glas novog pripovjedača koji nam govori što se sve dogodilo i što je sve nađeno u Wertherovoj sobi i tako dalje. Znači, on nam rekonstruira vrijeme što se događalo, jer nam Werther više to ne može opisati, to nam rekonstruira naš drugi pripovjedač, odnosno izdavač koji nam je priredio sva ta pisma. Kako se nositi u analizi dijela koje završava samoubojstvom u razredu među tinejdžerima? Da, to je vrlo delikatno zapravo. Pitanje nije jednostavno ni danas, a moram reći nije jednostavno bilo ni krajem 18. stoljeća. Samoubojstvo je jedan jako, jako težak čin koji ljudi ponekad uči, nekad ne vide izlaz, i zato je jako važno poticati nadu kod čovjeka, odnosno da uvijek postoji nekakav izlaz, da smrt nikad nije rješenje. Tako da uvijek je to važno naglašavati, pogotovo danas kod mladih ljudi. A zašto kažem da nije bilo jednostavno ni onda? Nisam to slučajno rekla, jer je ovaj roman, kad je izašao 1774. godine, izazvao takvu lavinu reakcija kod mlađih, pogotovo čitatelja, u gotovo cijelom svijetu. Svi su nosili žuti prsluk i plavi frak u kojem se Werther zapravo ubio, pa čak su ga oponašali u samoubojstvima. Bilo je cijeli niz samoubojstava potaknutih ovim romanom, što zapravo nije bilo nikako dobro. Smirilo se to vrlo brzo. Jedino što je lijepo, ovaj žuti prsluk i plavi frak je doista
to mene odmah, recimo, kao čitateljicu, ovo sam čitala u srednjoj školi, odmah se sjetim Wertera kad vidim da ima netko bilo kakav žutu košulju i plavo odijelo, dakle to mi je odmah asocijacija na Wertera, koliko je to snažna vizualna slika. A zašto? Zato što je Werter svojom osobnošću, svojim karakterom postao književni tip, a tematika je zapravo svega što je napisano postala predmet oponašanja, prerade. I to upravo oponašanje zovemo werterizam. Znači, werterizam je eponim, to je pojam koji označava modu oponašanja Wertera u odjevanju, što je u redu, ali ponašanju, odnosu prema prirodi, umjetnosti, pa nažalost za neke i o ponašanju samom tragičnom kraju, što definitivno je, mislim, najgore što bi jedan književnik ili jedno književno djelo poželjelo za svoj nekakav književni život. Tako da su patnje mladog Wertera izazvale veliki odjek u Europi. Kažu da je to bila takozvana Werterova groznica. Mladi ljudi su baš onako valjda imali nekakav taj osjećajni idealizam, u njemu su našli nešto gdje su sebe mogli prepoznati. Ali moram reći da ovaj roman zapravo bismo trebali shvatiti kao upozorenje na destruktivnu snagu strasti. Strasti, mislim, ljubavne nemogućnosti da se ostvari ljubav koja doista može biti destruktivna i treba nekako naći izlaz iz tog začaranog kruga. A može li se onda ovdje govoriti o pojmu Weltschmerz, odnosno o svjetskoj boli? Pa definitivno možemo, jer je to zapravo unutrašnje njegovo nezadovoljstvo. Weltschmerz sigurno je bilo, ali to je nezadovoljstvo bez stvarnog vanjskog povoda. Znači, on je osjećao unutarnje nezadovoljstvo, a da zapravo mu u životu je sve mu lijepo išlo zapravo. Mi ćemo vidjeti, on je imao i djevojku zbog koje je otišao i došao ovaj gradić. I kad je otišao iz ovog gradića jer više nije mogao biti kraj Lote, uredno je s jednom gospođicom B, jednom prekrasnom djevojkom, uspostavio jedan odnos, sviđala mu se. Dakle, on je imao, rekli bismo, otvoren svoj život i svoj svijet, ali on unutar sebe bio nezadovoljan. I to je zapravo taj pravi Weltschmerz, odnosno svjetska bol. I u većini romantičarskih dijela jedini izlaz iz takvog stanja je zapravo smrt. To je taj eskapizam u smrt, konačni bijeg, jel? I taj sentimentalizam u kojem sam već spomenula je pravac unutar predromantizma u kojem se pišu djela baš te naglašene osjećajnosti. Ovdje je Werter vrlo, vrlo hipersenzibilan, izrazito naglašen. Kad budem analizirala ovo djelo, čitat ću baš te ulomke kad mu je Lota kaže pa priberi se malo, ponašaj se kao muškarac. Jel? Dakle, izrazito naglašene osjećajnosti. A ovaj roman je najpoznatiji primjer upravo tog sentimentalizma. I tema romana je sentimentalna ljubav. Dakle, jer je Werter mladi, samosvjesni čovjek, prepušta se toj osjećajnosti do te mjere da više ne može izaći iz tog kruga. On zapravo u životu ne radi ništa što ga ispunjava. On ima vrlo lijep posao, službenike i tako dalje, ali ne nalazi uporište na kojima bi mogao ispuniti svoj život nečim što će mu dati smisao i ta ljubav njemu postaje obsesija, pa ga u smrt otjera nemoć da zamisli život bez tih svojih ideala. Ono što je važno reći osim ove ljubavi da je taj važan u romanu njegov unutarnji svijet, psihološki svijet, znači psihološka introspekcija glavnog junaka, odnosno kako se Werter odnosi prema vanjskom svijetu, znači to je Lota, premda ona obična djevojka, nije Lota sad nešto neviđeno, dakle, ali ona je za njega idealna. I Petrarka imao svoju idealnu Lauru, ali na drugačiji način se nosio. To bi isto moglo biti zgodno. Lota, Laura, ali bi bilo teško. Nećemo sad ići tako daleko. Da. Dakle, inače, dakle, on je u njoj vidio sve, premda je imao mogućnosti izlaza na druge strane, ali nije ih shvatio. I treći tematski sloj ovog romana koji je meni vrlo drag, to je društveni sloj ovog romana, gdje Goethe prikazuje društvo svoga vremena uz vrlo jasnu kritiku zalazećeg plemstva i novo osvještenog građanstva kojemu pripadaju i Werter, i Lotte, i Albert. Dakle, oni svi pripadaju tom građanstvu koje je osvješteno, moderno i tako dalje. Pripovjedač u romanu je u prvom licu, jer je to epistolarni roman, to je i sam lik, to je Werter u pismima prijatelju Wilhelmu. Međutim, imamo i još jednog sveznajućeg pripovjedača u trećem licu na kraju romana.
Tako da imamo i to zaokruženo kao nekakvu važnu informaciju. A na kraju emisije, skoro sam rekao na kraju romana, na kraju emisije vrlo ćemo kratko zapravo sažeti fabularnu liniju romana, a onda ćemo sljedeći put puno detaljnije, čak i s citiranjem ulomaka. Jel? Tako je, sad ćemo ovako kratko ispričati kako bi oni rekli, idem na brzinu pročitati kratki sadržaj, to oni učenici zovu kratki sadržaj. To je isto važno, ne treba to podcjenjivati, moram sad ipak napraviti malu digresiju, ni to nije loše, nije lako napraviti kratki sadržaj kad se pročita roman pa ukratko sve ispričati, da se obuhvate najvažniji elementi, to je isto velika vještina, a važno je imati kratki sadržaj da se onda mogu širiti kao zrake i neke mentalne mape dodaci, što ćemo mi raditi u sljedećoj emisiji. Dakle, ovako, roman započinje izdavačevim obraćanjem čitateljima i stanovitom posvetom romana posebnim dušama, jer to je isto dio ovoga romana, jer nama izdavač, on kaže, ono što sam u povijesti jednog Werthera uspio pronaći, prikupljao sam s Marom i tako dalje, to ću čitati malo detaljnije u sljedećoj emisiji. Dakle, tu nam se obraća taj sveznajući pripovjedač, izdavač koji nam kaže, evo, ja sam skupio pisma tog Werthera i sad ih dajem vama i vi ćete u njima vjerojatno uživati. Dakle, i posebno ide posebnim dušama koje će se prepoznati. Naš Werther je mladić koji ne zna što želi zapravo raditi možda, a i odlazi u gradić V kako bi sredio nekakve neriješene poslove oko nasljedstva svoje majke i tamo zapravo u pitanju je tetka i on se iznenadi, to sve piše prijatelju, kako je tetka zapravo vrlo ugodna žena i da zapravo nikakvih problema s tim nasljedstvom nije bilo i da je on to sve sredio bez većih problema, da je tetka jedna vrlo, vrlo razumna žena koja zna što hoće i da pače, bit će još povoljnije za njih nego što su mislili. I kad on dolazi u to mjesto, očaran je, on opisuje kako je lijepo ljude, prirodu, djecu i sva ta priroda njega inspirira i da crta, jer on ima i slikarskog talenta, jako često slika. To je također jedno obilježje romantičara, vole slikati i tako dalje. I međutim, toliko je on drag čovjek i on je izrazito ljubazan čovjek da uspostavlja kontakte sa većinom mještana koji su zapravo i seljaci, služavke, sluge i tako dalje. I upoznaje se s njima, dragi čovjek, i jednog dana pozvan je na ladanjski bal na kojemu poznaje Lotu. Lota je kći upravitelja kneževa vlastelinstva, njezin otac je upravitelj tog vlastelinstva i Lota se od smrti svoje majke brine za 8 braća i sestara. Ona je jedna prekrasna djevojka i on će nju ugledati u trenutku, dolaze kočijom po nju, a ona ne može otići dok ne podijeli djeci kruh i tako dalje. Ona njima reže, sva dječica oko nje viču hvala, hvala, valjda danke. I on je očaran prizorom koji je ugledao. Znači, to je ono što kažemo nekakva ljubav na prvi pogled, ali ja mislim da je to više jedan prizor miline gdje ona njima daje komade kruha, kaže, prema veličini djeteta i oni njoj zahvaljuju. On se zaljubljuje u nju, iako je ona zaručena, premda su ga upozorile njegove pratiteljice u koči da pazi, da se ne zaljubi, jer je ona zaručena. On je to lakonski shvatio. I zanimljivo je, bal je, lipanje, ljeto je, i oni plešu, ples je, izbija oluja, znači ljetna oluja. I to isto može zanimljivo, gdje priroda pokazuje što se događa u njegovoj duši. To nije nimalo slučajno. Često te atmosferalije pokazuju što se događa u nekom od likova. To ćemo slično imati i u dramskoj napetosti u Gospodi Glembajevih, kad se stalno ta ljetna oluja, isto je ljetna oluja, javlja, gromovi i munje se javljaju kako ide napetost između Ignjata i njegova sina Leonea. I uglavnom on se zaljubljuje, oni plešu, on je očaran i tako dalje. I od tada oni počinju jako puno vremena provoditi zajedno, ne samo njih dvoje, nego zapravo i Albert zajedno s njima u jednom vrlo lijepom prijateljskom okružju, ozračju i tako dalje. I on shvaća vrlo brzo da to baš nije samo prijateljstvo i da je ta ljubav nemoguća, premda Lotte nikad nije učinila ništa da bi potaknula takve njegove osjećaje, nego su doista, čak on s Albertom uspostavlja izrazito prijateljski odnos i kaže da nije sreo boljega čovjeka nego što je Albert, što doista i jest.
Međutim, kako vrijeme prolazi, Albert ipak primjećuje kao muškarac da Werther ipak ima neke druge osjećaje prema Loti i tu će se njihovo prijateljstvo, neće se narušiti, ali ipak se osjećaju nekakve napetosti i za rođendan Werteru Lota i Albert su mu poklonili jedno izdanje Homera s crvenom vrpcom Slotine haljine koju je nosila kad ju je prvi puta vidio, što je njemu bilo nešto prekrasno i tu vidjet ćemo što se poslije događalo s tom vrpcom. Jako je volio čitati Homera i uživao je u njemu i oni to znaju, vidimo koliko su pažljivi i tako dalje. I Werther shvaća da bi mogao narušiti taj sklad među zaručnicima i odlučio otići u drugi grad. Prihvatio je mjesto tajnika u tom drugom gradu i oprašta se od njih i misli da će zapravo udaljavanjem će se sve riješiti i tad je radio kod jednog diplomata. Posao mu je bio strašan, neprivlačan, birokratski, izgubio je volju za svim jer mu je taj njegov šef bio jako sitničav, grozan, sve je gledao, kaže svaki zarez je gledao, razmak i tako dalje. Ovdje je upoznaje i grofa C, znači imamo grof C, uglavnom su inicijali drugih osoba, koji iznimno cijeni Wertera i on s tim grofom uspostavlja prekrasan odnos prijateljstva, druže se, razgovaraju i tako dalje. Upoznaje i gospođicu B, koja mu se jako sviđa i on se očito i njoj sviđa i druže se i tako dalje. Ima jedna scena, sad je neću načinjati previše, njoj ću se vratiti u analizi, kad zapravo doživi odbijanje od tog plemičkog društva, ne od gospođice B i grofa C, nego od ostalih u tom okružju. U međuvremenu saznaje da su se Albert i Lota vjenčali, a on zapravo nezadovoljan svojim poslom, razočaran svime, vraća se ponovno u gradić V. I taj njegov povratak je bio zapravo potpuno nekako besmislen i nemotiviran i njegovo duševno stanje se zapravo jako pogoršava i kao da je doživljavao sve te nekakve neuspjehe, rekli bismo, i pogotovo te na poslu i odnose s ljudima i iznad sebe, plemićima i s ljudima koji su bili ravni njemu i Alberta više ne gleda onako prijateljski kao prije, jer čak smatra da Lota nije sretna u braku onako kako bi trebala biti. On misli da bi Albert prema njoj trebao biti bolji, iako on prema njoj je vjerojatno prekrasan, a Albertu već nekako nije drago koliko Werther dolazi u njihovu kuću i savjetuje Loti da bi ipak trebala malo smanjiti njegove posjete. I Lota doista zamoli Werthera da malo smanji i da dođe, dakle, da ne posjećuje nekoliko dana, da dođe na Badnjak po svoj poklon, da će on dobiti poklon. Međutim, naš Werther već duže vrijeme razmišlja o samoubojstvu, odnosno o načinu kako će prekinuti tu svoju muku. I jedne večeri, kad je saznao da Alberta nema, on došao je kod Lote, ipak je došao i čitao je prijevod Osijana. Osim Homera, on čita i Osijana, jednog zanimljivog pisca narodnog, kao da je Macpherson preveo te Osijanove balade još iz srednjega vijeka. I u tom trenutku zanosa, tad mi imamo citirane te, zato je to intertekstualnost tekstove, on će zagrliti i poljubiti Lotu i ona se vrlo brzo sabere, odgurne ga i zabrani mu dolazak ikada više do nje, jer njih dvojicu čitajući to se valjda toliko ganuli i plakali su dok su čitali, to je valjda bilo jako dirljivo za njih. I kad mu je Lotte zabranila da dolazi, to je samo dodatno učvrstilo njegov naum zapravo da sve to mora završiti, odlazi kući, po slugi šalje pismo Albertu i moli ga da mu posudi pištolje jer se sprema na put. Što je bilo vrlo uobičajeno u ono vrijeme, da kad bi ljudi putovali kočijom da bi ipak uzeli pištolje od nekoga tko ih ima, jer je bilo vrlo nesigurno zbog razbojnika putovati kočijom, što smo vidjeli i u Schillerovoj drami Razbojnici, spominjala sam je u prošloj emisiji, koja govori upravo o takvim razbojnicima koji napadaju putnike. I Lota zapravo je vrlo uznemirena kad je vidjela da ovaj traži pištolje, ali ne usudi se ništa reći Albertu. Ona je baš ta koja će dati slugi taj pištolje i Werther se te noći ubija pištoljem. Napisao oproštajno pismo, ujutro će ga pronaći mrtva u plavo-žutom odijelu koje je nosio kad je upoznao Lotu.
i njegova smrt je izazvala silnu žalost u cijelome kraju, pogotovo kod Lotine braće. Pokopan je na mjestu koje je sam odabrao između dviju lipa na kraju groblja, to je sve već napisao, a roman završava opisom Wertherova pogreba koji je vrlo kratak jer nema svećenika, nema ni vjerskog obreda, pratili su ga samo Lotin otac, braća, prijatelji. Lotte bojali su se za njezin život, a Albert nije imao snage doći zapravo na taj sprovod i na taj način završavaju patnje mladog Werthera. Završavamo ovime i mi našu današnju emisiju, epizodu o mladome Wertheru. Bio je ovo dakle kratak sadržaj, onda dalje nastavljamo malo detaljnije o svemu. Puno detaljnije posvetit ćemo se iščitavanju cijeloga romana. Ima još puno toga, ali o svemu tome u sljedećoj emisiji. Tako je, zato budite s nama i dalje, pratite nas na Facebooku, na TikToku, gledajte na YouTubeu, slušajte na Hrvatskom radiju kao i uvijek. Hvala vam profesorice, s nama je bila i danas profesorica Marina Čubrić, ja sam Goran Kušec i lijepo vas pozdravljamo. Pozdrav!